Kad sam već kod ozbiljnih ljudi, da ću imati neke od najboljih savjetnika koje predsjednik Republike može imati. Akademik Matija Bećković će biti moj savjetnik za kulturu, pitanja nacionalne kulture i pitanja regiona. Prvenstveno mislim na Crnu Goru. General Božidar Delić, najveći srpski ratnik danas živ, će biti moj savjetnik za odbranu i nacionalnu bezbednost.